Tebi što pjesmu u meni rodi. Posveta Vojislavu Foju Gnjatu. Autor posvete Zdravka Babić. Hvala ti, Gospode, što mu dariva ljubav i milost što ga je vodila njegovoj ulici kamenih kuća, cesti gdje ga je majka rodila. Hvala ti, Bože, što mu povjeri da ovjekovječi naše starine, naše hramove i naša zvona. Hvala za priče što ih ispisa, priču što me u prošlost predaka vodi. Hvala ti, Bože, što ga odabra da pjesmu u meni rodi. Hvala ti, Svevišnji, s nebeskog trona za njegov zapis, pečat vremena, od zaborava što ote priču o zavičaju. Oslika bajne bilećke zore, podijeli s nama mladalačke noći, u strebišnicu što nekad žugore. Ljepote su tajnom Božijom uvijene, baš kao tvoja bilećka jutra, kroz sjećanje tvoje dušu mi ugriju, istine stare životne slike snene. Naša prošlost i sadašnjost i naša jutra, uz čestitost tvoju što dušu opija. Hvala ti, Bože, tebi se molim, svi smo na zemlji prolazni gosti, svi se pečemo na životnom žaru i tebi se molimo kad nam sreću daješ i kad nam istrgneš najdraži list na našem životnom kalendaru. O, daj mi, Bože, pravo na pjesmu, ti što i moje lice borama prošara. Oprosti što riječi su moje krhke i nejake, vjeruj pjesmi što srce je piše. Hvala ti što odobri njega za knjigu, što u jesen je života stvara.